Čuvanje vrata. O tome ćemo danas razgovarati na Awakening Live, Awakening srijedom. Ovdje je Jennifer LeClaire, osnivačica globalnog pokreta The Awakening Prayer Hubs. Prisutan je u više od 100 zemalja. Vaša bi mogla biti sljedeća. Postavljamo centre u gradovima, diljem svijeta. Prije nego što započnemo, zapamtite, provjerite da vaša upozorenja postavljena kada ove emisije idu uživo, da ne propustite ni minutu. Ja čitamo i objašnjavam svoju knjigu The Intercessor's Devotional. Stoga možete nabaviti primjerak na mojoj web stranici jenniferleclaire.org ili ga možete pronaći na Amazonu. Također možete dobiti besplatnu knjigu samo ako posjetite awakeningprayerhubs.com. Nadamo se da ćete se pridružiti kako bismo vas opremili da vidite preporod i buđenje. Sada, pogledajmo ovo. Ovo se zove čuvanje vrata. I pročitat ću stih 2. Ljetopisa 23, stih 19. I postavio je vratare na vratima doma Gospodnjeg, da nitko tko je na bilo koji način nečist ne bi ušao. Razmislite o tome. Imali su standard za to tko će proći kroz ta vrata. Nitko tko je na bilo koji način nečist ne bi trebao ući. Nije mogao ući. Ne bi im bilo dopušteno. Znakovito. Moramo čuvati vrata u našem gradu. Moramo odlučiti, mi bismo trebali odlučiti što ulazi i što ostaje vani. Moramo isključiti tamne stvari, isključiti demone, isključiti sve što ne izgleda kao Isus. Ne govorim o izgubljenim dušama. Govorim o duhovnom svijetu. Pogledajmo ovo. Oče, u Isusovo ime, Janu, zahvaljujem ti što si otvorio oči svom narodu, svojim posrednicima danas, da vide svoju odgovornost u čuvanju vrata. Premda imamo različita pomazanja, neki su pozvani za čuvare vrata. Zahvaljujem, Gospodine, što imamo odgovornost u čuvanju vrata. Pomozi nam da to shvatimo u Isusovo ime. Amen. Dakle, počet ću čitati i objašnjavati. Čuvar vrata je onaj koji čuva vrata ili onaj koji kontrolira pristup. Sada, ovo nije loša kontrola, ovo je dobra kontrola. Posrednik je onaj koji posreduje, onaj koji stoji između neprijatelja i Božjeg naroda kako bi zabranio pristup, ili između Boga i njegovog naroda kako bi molio za njih. I tako vidite, čuvar vrata je onaj koji čuva vrata, kontrolira pristup. Posrednik je posreduje. Posrednik, čuvar vrata, stoji u praznini da zabrani ili dopusti stvari u gradu, crkvi, obitelji ili bilo kojoj sferi ili metronu. Neki su čuvari vrata, obitelji, posla, volonterske grupe, grada, nacije. Postoje razine. Bog podiže posrednike, čuvare vrata u ovoj eri koji imaju oštar osjećaj za ono što bi trebalo biti dopušteno u teritoriji i što bi trebalo isključiti. Oni u vrlo stvarnom smislu čuvaju duhovna vrata. Oni, da tako kažemo, čine zid, zabranjujući pristup neovlaštenim uljezima i demonskim silama. Sada, čuvari vrata također podignite glave. O vrata da kralj slave može ući, zar ne? I tako želimo pozvati anđele, želimo pripremiti put za drugi dolazak Gospodina. Želimo stvoriti Duhu Svetom ulaz u naše crkve, u naše obitelji. Tako ga možemo nenamjerno isključiti. Naša odgovornost kao čuvara vrata je stvaranje atmosfere koja omogućuje kralju slave da dođe i prebiva. Ne samo da boravi, već da ostane. Dakle, čuvar vrata nije samo vezan uz demonsko. Radi se o kralju slave, pozivu njega i molitvi da srca ljudi budu prijemčiva za ono što on čini i govori. Čuvari vrata su tada stručnjaci u korištenju ključeva kraljevstva koje je Isus opisao u Mateju 18, stih 18. Sada ću čitati iz Amplified Classic verzije. Matej 18, stih 18. Zaista kažem vam, što god zabranite i proglasite neprikladnim i nezakonitim na zemlji, mora biti ono što je već zabranjeno na nebu. I što god dopustite i proglasite prikladnim i zakonitim na
zemlji ili mora biti ono što je već dopušteno na nebu. Drugim riječima, mi samo odražavamo nebeske protokole. Odražavamo Božju volju. Neka dođe kraljevstvo tvoje, volja tvoja na zemlji kao na nebu. Ako Bog to ne bi dopustio na nebu, mi to ne dopuštamo u našoj obitelji. Ako Bog to ne bi dopustio, razumijemo da imamo izgubljene ljude u obitelji, nećemo ih izbaciti, ali nemojmo biti religiozni. Ako to ne bi bilo dopušteno na nebu, ne bismo to trebali dopuštati u crkvi, obiteljima, poslovima, službama. Ako je zabranjeno na nebu, treba zabraniti na zemlji. Ako je dopušteno na nebu, treba dopušteno na zemlji. Drugačije učenje shvaćate smisao. Ne možete zabraniti bilo što. Ako Bog nešto radi, onda ne možete zabraniti Boga, zar ne? I zato trebamo razlučiti, jer neki ljudi misle da je to neprijatelj koji napada, a zapravo je Bog taj koji se opire. To je potpuno drugačije učenje. Slušajte, zreli čuvari razumiju zakone kraljevstva i razlučuju što Bog želi unutra i što Bog želi van, što On zabranjuje i što dopušta. Vidimo čuvare u svakodnevnom životu. Ako vidite da biste vezali i razvezali, dopuštali i zabranjivali, trebate poznavati riječ. Zagovornici, trebate poznavati riječ, jer trebate znati što je zakonito, a što nezakonito. Trebate znati što je riječ već rekla. Trebate znati što je Bog već odredio, proglasio i obećao. Trebate poznavati zakone kraljevstva. Ako to ne znate, niste toliko efikasni u zagovaranju. Sada, ako ste mladi pristalica, Bog će vas koristiti tamo gdje jeste, ali želi vas koristiti kako sazrijevate u njemu i to je velika čast. To je velika čast. Tako vidimo čuvare u svakom području života cijelo vrijeme. Dopustite mi da vam dam nekoliko praktičnih primjera. Kada idete u kino, ja ne idem u kino, ali sam išao u kino, tamo je čuvar. To tamo službenik osigurava da imate kartu baš prije nego što vam se dopusti ulazak u kino. Sada neki ljudi uzmu tu jednu kartu i prelaze iz sobe u sobu i gledaju 4 filma po cijeni jednog. To je pogrešno. Dopustite mi da kažem, to je pogrešno. Kada idete u trgovinu, postoji čuvar. Zove se blagajnik. Blagajnik osigurava da platite namirnice prije nego ih ponesete kući, inače ste kradljivac. Zato imaju kamere. To su čuvari i vratari ili zaštitari. Vidite li to? Dakle, kada nazovete tvrtku, nadin je da razgovarate s odvjetnikom ili nekim drugim profesionalcem, liječnikom, oni imaju čuvara zvanog tajnica koja odlučuje hoćete li dobiti pristup njima ili ne. Oni stoje između vas i osobe do koje pokušavate doći. Zar ne? Kad sam bio urednik časopisa Karizma, bio sam čuvar. Ja sam odlučivao koje priče će ući u časopisa, koje neće. Ja sam odlučivao tko će biti na naslovnici. I zato zamolite Gospodina za otkrivenje čuvara, razumijevanje što je dopušteno ili zabranjeno u vašem životu, crkvi, regiji i koristite ključeve kraljevstva stručno dok stojite u procjepu. Naravno, imamo puno više obuke o tome. U školi www.schoolofthespirit.tv provodimo obuku, mjesečna obuka u molitvenim centrima, mjesečne sesije pitanja i odgovora. Imamo regionalne vođe koji su vaši treneri. Mi se molimo zajedno mjesečno. I postoji toliko toga u čemu možete sudjelovati koliko god malo ili puno želite, ali pridružite nam se. Želim se moliti za vas, pridružite nam se na www.awakeningprayerhubs.com. Tamo vas čeka dar samo za provjeru. Molimo vas i pridružite nam se danas. Pokrenite centar i obučite se. Pridružite se centru i sponzorirajte centar. Imamo ljude koji čekaju sponzorstva. Oče, u ime Isusa, Oču, i daj nam otkrivenje o čuvaru vrata. Podigni nas kao ljude koji vide što nebo zabranjuje i dopušta. Pomozi nam razlučiti neprijatelje kao prijatelje i učini nas hrabrima da stanemo između uljeza i vrata koja si nas pozvao čuvati. U Isusovo ime. Amen. Pamtite, recite prijatelji, preuzmite ovu aplikaciju. Učenje je dostupno samo ovdje u Lijevom Bođi i Sišham Kidjuri, ovoj aplikaciji. Vidimo se sljedeći tjedan na Awakening Wednesdays. Imate dan pun proboja.